zima i u Zagrebu, ni pokoja pahulja snijega nije zaustavila grupicu ljudi da niske temperature iskoriste za uživanje u Jarunu. I to u Jarunu, mislimo doslovno, okupali su se evo u veljači. Zagreb, 11 sati, 0 stupnjeva Celzijevih. Jezero Jarun, 4 stupnja iznad Ništice. Idealno za kupanje, barem za njih. Pa zašto ne? Voda je tu, prekrasna je, hladna je, osvježava. Osim što imaju cijelo jezero samo za sebe, kupanje u hladnoj vodi donosi i brojne zdravstvene benefite. Nemam više pumpicu za astmu, otkad idem u jezero. U priču je nedavno ušla i kazališna glumica. Zainteresirali su me benefiti za tijelo. Kako dosta i vježbam i bavim se jogom, to je sve nekakav dobar komplet zajedno. Pa sam odlučila probati i super mi je. Zimski kupači imaju 40 do 50% manje respiratornih infekcija, smanjuje se potreba za inzulinom, pa se tako istraživači nadaju novom lijeku za dijabetes. Vježba se elastičnost krvnih žila, jer što su elastičnije, manje je problema s krvnim tlakom. Važno je i za mentalno zdravlje. Digne dopamin, stabilno ga drži, cijeli dan sam rasplesan, raspjevan, imam više energije, bolje sam raspoložen. Iako su benefiti ovakvog kupanja i više nego povoljni, ja se nisam odlučila ući čak niti do gležnja. Većina ove grupe stajala je u jezeru dok je učitelj otišao korak dalje i zaplivao. Zapravo nevjerojatno osjećaj hladno, ali to je takva jedna hladnoća koja je kao neka strujica, je onak sve. Nekako ti bridi cijelo tijelo. Kad izađeš van, isto jako dobar osjećaj. Kako se uopće pripremiti? Hladnim tušom. Prvo po stopalima, onda malo gore, gore, gore i sad nekom je lakše, nekom je teže, postoje trikovi, ali tu sam zato da pomognem. U svakom slučaju, tko se i odluči na ovako što, važno je da ima stručno vodstvo. Anita i...